U današnjem svijetu suočavamo se s brojnim izazovima, od ekstremnog individualizma do negativnih utjecaja kapitalizma. Unatoč nikad modernijoj tehnologiji i činjenici da živimo u globalnom selu, svjedoci smo sve većeg jaza između bogatih i siromašnih. Sve su to posljedice dubljih oblika nejednakosti, dubljih oblika siromaštva kao što je siromaštvo povjerenja, siromaštvo institucija i siromaštvo rješenja. Istovremeno, znakove nade nalazimo na puno mjesta, a jedan od takvih znakova je ekonomija zajedništva, međunarodni pokret rođen 1991. u Brazilu. Što je bit tog projekta? Ljubav prema bližnjemu je prvi korak. U sve prisutnijem siromaštvu povjerenja potrebni su novi koraci koji povezuje onoga koji pomaže, s jedne strane, i onoga u potrebi na način da jedan drugoga poznaju. Potrebni su nam novi načini ujedinjavanja ljudi za obnovu institucija i upravo na tome nastoji i ekonomija zajedništva, osnivajući poduzeća, organizacije, udruge. Što nam je još potrebno? Potrebne su nam inovacije koje se rađaju iz ljubavi kako bismo proizveli rješenja usmjerena za čovjeka. Jedno od brojnih inovacija je poticaj Udruge za ekonomiju zajedništva brojnim inicijativama u odgoju novih ljudi za leadership koji služi. Suradnja između Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i međunarodnog projekta ekonomije zajedništva traje već više od 2 desetljeća. Kao rezultat ove višegodišnje plodne suradnje akademske zajednice i konkretne poslovne prakse održana su brojna predavanja, ostvareni zajednički znanstveni i stručni projekti te izrađeno 10-ak diplomskih, završnih i seminarskih studentskih radova. Poduzeće ekonomije zajedništva živi su dokaz postojanja novih poslovnih modela, odnosno dobre i održive ekonomije, koja zagovara odgovorno poslovanje kroz dijalog, inkluziju, raznolikost i razvijanje lokalne zajednice po principima vodstva služenjem. Udruga za ekonomiju zajedništva je neprofitna nevladina organizacija i dio istoimenog međunarodnog pokreta koji za cilj ima donijeti pozitivnu promjenu potičući pravednije i održivije društvo. Okuplja poduzeća, dakle poduzetnike, akademike, aktivne građane, mlade, čija je misija doprinijeti na manjim razinama stvaranju jedne nove ekonomske paradigme. Ona koja u središte stavlja čovjeka, u kojoj poduzeća pokreću vrijednosti kao što su solidarnost, održivost, socijalna pravda. Posljednjih 20 godina društveno poduzetništvo postaje rastući fenomen na svjetskoj i europskoj gospodarskoj sceni. To daje doprinos ekonomskom razvoju i naše zemlje i potiče zapošljavanje i društveni angažman marginalnih skupina. Mi u Vrsni smo to već odavno prepoznali i korona nas je malo tome usporila, ali ipak smo uspjeli zaposliti osobe sa posebnim potrebama. I tu smo doživjeli jedno posebno zadovoljstvo jer u stvari vidimo uspjeh tih osoba. Evo, mislim da smo uspjeli pokazati da u našim posebnim aktivnostima nije jedini cilj ostvarivanje profita i u širem kontekstu znamo da time potičemo i druge, čime stvaramo društvenu dobrobit za širu zajednicu. Karakteristika naših generacija je upravo taj poriv za mijenjanjem svijeta, a ekonomija zajedništva nam zapravo nudi alate da to i ostvarimo. Mene jako inspiriraju projekti koje podržava udruga, s time da i sama trenutno radim na jednom takvom, a to je interdisciplinarni europski projekt Summer Academy, koji potiče mlade da oni učenjem dolaze do jedinstva. Te evo, iz prve ruke mogu reći da zajedničkim snagama, krećući se prema zajedničkom cilju, možemo ostvariti puno toga i napraviti veliku promjenu u društvu. Nakon potresa na Banovini, Udruga za ekonomiju zajedništva je provela jednu uspješnu humanitarnu akciju u izgradnji kuće za obitelj Zvonka Medvedeca iz Majskih Poljana na Banovini.
U radove izgradnje kuće uključili su se lokalne obitelji, tvrtke s ovog područja. Na izgradnji kuće volontirao je i gospodin Ivan Blagojević, otac 5 djece, koji je svesrdno pomagao, iako je i sam u teškoj obiteljskoj situaciji. To nas je nadahnulo i mi smo pokrenuli novu humanitarnu akciju u kojoj ćemo pokušati riješiti stambeno pitanje njegove 7-člane obitelji. Ekonomija zajedništva prepoznaje snažnu povezanost ekonomije i poljoprivrede, te njihov međusobni utjecaj i proširuje djelokrug interdisciplinarnim pristupom, a mladima i društvu nudi teme održivog života, ekologije i društvenog poduzetništva. Kao student krajobrazne arhitekture sudjelovao sam na seminaru Laudato Si po istoimenoj enciklici Pape Franje, koja govori o ekološkoj društvenoj krizi našeg društva. I moji dojmovi tog seminara su iznimno pozitivni. Papin govori i prijedlozi vraćaju čovjeka u sredinu krize. Tako da rješenje tih problema je naša društvena odgovornost, prilagođavanje naših potreba i jednostavno promjena našeg stila života. U duhu te papine enciklike godine 2018. započeli smo i projekt osnaživanja lokalnih zajednica. Okupljamo organizacije i pojedince koji se već zalažu za poboljšanje ekonomskog i ekološkog sustava. Kao suorganizator priključila nam se udruga Hrvatska permakultura. Događaj traje nekoliko dana i okuplja 50-ak organizacija. Također surađujemo s Visokim gospodarskim učilištem u Križevcima u projektu SOFI, inicijativa za pametnu ekološku poljoprivredu, s kojom želimo pokrenuti svijest o potrebi poljoprivredne tranzicije grada koji je 50% ruralno područje. Papa Franjo se 2017. godine susreo s globalnim pokretom ekonomije zajedništva i duboko svjestan duha utemeljiteljice pokreta, Chiare Lubich, dobitnice UNESCO-ve nagrade za mir, dao je novi mandat ekonomije zajedništva kada je rekao: ekonomija zajedništva, ako želi biti vjerna svojoj karizmi, mora se ne samo brinuti za žrtve, nego graditi sustav u kojem je žrtava sve manje, gdje ih po mogućnosti više neće biti. Sve dok ekonomija još uvijek proizvodi i jednu žrtvu i još postoji i jedan odbačeni čovjek, zajedništvo se još nije ostvarilo. Proslava sveopćeg bratstva nije puna. Stoga moramo raditi na promjeni pravila igre društveno-ekonomskog sustava. Oponašanje dobrog Samarijanca iz Evanđelja nije dovoljno. Papa Franjo je u svibnju 2019. godine uputio poziv mladim ljudima, te temeljem toga nastoji internacionalni pokret Economio Francesco, odnosno Franjina ekonomija, koja se sastoji od 12 različitih tematskih cjelina, a govori o ekonomiji općenito. Kao odgovor papi smo napravili različite aktivnosti, kao na primjer emisiju na Radio Mariji, razne tečajeve, te pripremamo sad jedan veliki projekt, a to bi bila Summer School, odnosno ljetna škola koja bi se održavala u Splitu i koja je povezana sa Hrvatskim katoličkim sveučilištem i Fakultetom društvenih znanosti Angelicum u Rimu. U prvih 30 godina mogli bismo reći postojanja ekonomije zajedništva kao da je dala naglasak na ekonomiju, osnažujući svoja poduzeća, poduzetnike, dolazeći do potrebi. A u narednih 30 godina kao da se od nas traži da više podcrtamo zajedništvo među nama, ali i sa sve više prijatelja koji nastoje ka istom cilju. Jer samo zajedno možemo promijeniti svijet.